Možemo. Evo, dobar dan. Prije svega lijepi pozdrav svima koji su došli na današnju preskonferenciju Kluba Socijaldemokrata. Kao što vam je poznato, ovaj tjedan Hrvatski sabor će, osim o proračunu za 2023. raspravljati i o Zakonu o sportu u drugom čitanju. Iako su tim Zakonom o sportu napravljeni neki sitni pomaci kad je u pitanju status sportaša, u konačnici taj zakon neće riješiti pitanje hrvatskog sporta, zbog njega više djece neće biti na sportskim terenima, a kao što je istina, rezultati jednostavno u sportu neće biti bolji. Dakle, ovaj zakon u konačnici ne rješava pitanje hrvatskog sporta, zbog njega hrvatski sport biti bolje neće. Zašto je to tako? Iz jednostavnog razloga, zato jer zakon ne rješava ključno pitanje sporta, a to je njegovo financiranje. Iz adekvatnog financiranja sporta posljedično se rješava i pitanje sportske infrastrukture, kao i statusa trenera koji su jedini suštinski i istinski pokretači i motivatori bavljenja sportom u sportskim klubovima i djece koja u tim sportskim klubovima treniraju. Iako sportski rezultati uvijek i često ovise u individualnoj volji i upornosti pojedinaca, sport je, kao i glazba, ono područje zapravo u kojem najviše vrijedi ona stara narodna koliko para, toliko muzike. A kako stoji Hrvatska? Kad je riječ o državnim izdvajanjima Republike Hrvatske za sport, ona su 2,5 puta manja nego prosjek Evropske unije. S druge strane, od 270.000 ljudi koji se bavi sportom, tek 20.000 ljudi ne plaća članarinu, što znači 250.000 sportaša sufinanciraju njihovi roditelji. To je veliko opterećenje za roditelje i to je nešto što je za zapitati se. Mali klubovi, nažalost, jedva preživljavaju od sredstava lokalne samouprave i članarine, jer pitanje tog održivog financiranja sporta zapravo nije uređeno. Zato je Klub Socijaldemokrata upravo na temu sporta još prije par mjeseci organizirao jedan stručan okrugli stol na kojem smo jednostavno dali priliku da govore vrhunski sportaši, gospodarstvenici, sportski djelatnici, kako bi se iznjedrila rješenja za dugoročno i održivo financiranje sporta, ali i kulture. Ako se ponosimo sportskim rezultatima, a ovih dana ćemo svi vjerojatno gledati naše vatrene, zajedno ćemo ih bodriti, za njih navijati, onda to moramo i stimulirati. Sport se mora maknuti od rečenice koja se uvriježila, a to je kome ćemo uzeti da bi dali vama. Nije potrebno nikom uzeti, potrebno je samo izmijeniti porezne zakone, jednostavno da to financiranje sporta bude lakše i održivo. Budući da Vlada Republike Hrvatske nije ispunila svoje obećanje prilikom prvog čitanja Zakona o sportu, a to je da će u saborsku proceduru poslati porezne izmjene, dakle izmjene poreznih zakona kako bi se pomoglo sportu i kulturi, a to, nažalost, od ove vlade nije ništa novo jer često djeluju pod devizom obećanje ludom radovanje, Klub Socijaldemokrata predložio je upravo i ovaj tjedan će poslati u saborsku proceduru, kao što smo i obećali, zakon o izmjenama zakona o izmjenama poreza na dobit, kojim želimo napraviti to da se sport održivo financira. To je prvi u nizu poreznih zakona koji rješavaju pitanje financiranja sporta i kulture i ključna stvar koju predlažemo ovim izmjenama zakona je da se 20% ukupne obveze poreza na dobit može investirati u sport i kulturu kao porezno priznato u punom iznosu. Što znači da 3,6% poena se to može odvojiti od onih obveznika koji imaju stopu poreza na dobit od 18% i 2% od onih koji imaju stopu poreza na dobit od 10%. Ovaj zakon je posebno zanimljiv ovih dana u svjetlu oporezivanja ekstra profita i najave oporezivanja ekstra profita u vrijeme krize i vjerujem da će posljedice našeg prijedloga zakona definitivno potaknuti i Vladu Republike Hrvatske da održivo riješi pitanje sporta i mi ćemo na ovom prijedlogu zakona inzistirati. Ponavljam, on je prvi od paketa poreznih zakona koji imaju za cilj pomoći sportu i kulturi. Ovaj zakon ne pomaže samo sportu, već se odnosi i na kulturu. Kultura je, kao što vi znate, isto jedno od područja koje treba dodatnu stimulaciju i financiranje, jer bez toga, nažalost, ni kultura u Hrvatskoj neće biti održiva. Sada bih pozvao našeg proslavljenog
olimpijca, trofejnog rukometaša Vladu Šolu, koji je i na čelu našeg aktiva za sport, socijaldemokrata, da se osvrne i na ovaj prijedlog i na sport i Zakon o sportu u nekoliko rečenica.